Prekrasni film Franka Zaffirellija iz 1972. godine, Fratello Sole, Sorella Luna, o Svetom Franji Asiškom, zacijelo je jedan od najboljih filmova snimljenih o ovome svecu. Osobito dopadljiv mlađoj publici jer je režiser, čini se, baš i imao potrebu dodvoriti se toj posthipijevskoj generaciji koja protestira protiv velikih i moćnih, što je u filmu više nego očito vidljivo. No, za razliku od nekih anarhističkih pokreta koji su u povijesti donijeli još više nereda i nemira, Franjin intervent u crkvi, a tako ga i Zaffirelli prikazuje u svome filmu, je pomirbenog karaktera. Prije svega, blag, opušten, ne čini nikakvu prisilu, samo se divi. Zato je u filmu osobito uočljiv široki kadar rasvjetanih polja, prekrasnog neba, horizonti. A opet u tom beskraju zelenih i rasvjetalih polja žive mala, sitna stvorenja koja treba pronaći, uočiti. Tu je leptir, mali cvrčak, marljivi mrav. Sve su to detalje koje Franjo prije nije uočavao, a sada počinje njegov novi život. Možda bolje suživot sa svim ovim stvorenjima. Kao na prvim stranicama Svetoga pisma, kada prvi čovjek prepoznaje Božja stvorenja. A na nebu iznad naših glava što vidimo? Avione, rekao bi netko, ma ne. Vidimo bezbroj Božjih stvorenja, ptica, kako lete i kako ukrašavaju ovaj naš svijet svojim letom i svojim pjevom. Eto tome se divi Sveti Franjo. Doduše, ne od početka svega života, nego tek nakon jedne teške bolesti, nakon što ga, kako prikazuje Zaffirelli u svojem filmu, probudi taj cvrkut ptica, Franjo izlazi na krov svoje zgrade, primijeti maloga vrapca, korak po korak dođe do njega, uzme ga u ruku, gleda, divi se, poljubi ga i pusti da poleti u svoju slobodu. Na isti način i Sveti Franjo odjedanput zamahne rukama kao da bi i on sam poletio i odletio za tim prekrasnim Božjim stvorenjima. Eto taj detalj, nakon njegove teške bolesti, promijenio ga je, tako da je od tog trenutka počeo primjećivati svijet stvari i stvorenja oko sebe. Evo nas na jednoj novoj lokaciji, Šibenčanima i brojnim turistima, sve više i više. Jednom mjestu gdje rado dolaze i svojim pogledom obuhvaćaju ne samo Šibenski kanal, nego i cijeli ovaj prekrasan Šibenski arhipelag. Ne znam je li ovdje Sveti Frane boravio one 1212. godine kada je bio u Dalmaciji, ali sigurno da je bio, ispjevao bi i ovdje još jednu kiticu one svoje prekrasne pjesme Bratu Suncu. No, govoreći o onom filmu od Zaffirellija s kojim smo započeli ovaj prilog, ne znam, svi koji ga pogledaju također ostanu ushićeni i nekako poput obraćenika počnu se čuditi tim novim stvarima koje tek sada počnu uočavati i pitati se pa kako je moguće da toga nisam do sada primijetio. Često znamo reći za neke ljude da kada ne znaju primijetiti recimo detalje, gledaju u šumu, a ne primijete drvo. Ništa čudno, tako je bilo u ona vremena Svetoga Frane, tako je u naše vrijeme, a tako je bilo i u Isusovo vrijeme. Bio neki zakonoznanac koji je Isusa pitao: učitelju, što mi je činiti da život vječni baštini? Smiješno, mogli bismo reći, pa taj čovjek gleda u šumu, a pita ima li ovdje koje drvo. Eto tako meni izgleda ovo pitanje. A tako je bilo i u Franjino vrijeme. Jednom prigodom brat Maseo dotrči do Franju, onako sav ushićen, postavi pitanje: zašto? Zašto Franjo, zašto tebi? Otac Franjo stane, pogleda ga i pita: brate Maseo, što se dogodilo, što zapravo želiš reći? Ma Franjo, zašto tebi? Zašto svi žele doći k tebi? Zašto svi tebe žele slušati, tebe vidjeti? Nisi posebno lijep niti privlačan, pa nisi posebno niti učen. Zašto sav svijet dolazi tebi? Koji je razlog, oče Franjo?
Ne možemo ne primijetiti ovu činjenicu koja se lako potvrđuje i u današnjem vremenu, da se za drugima ide samo zato jer su utjecajni, jer imaju vezu, jer su bogati, jer svijet kaže da su lijepi, uspješni, privlačni, pa ih eto i mi moramo onda nasljedovati. Treba ozbiljno uzeti ovu legendarnu zgodu iz Franjina života, jer ona sadrži i odgovor na pitanje o Franjinoj tajni. Zašto je čovjek iz Asiza najveći svetac kojeg je kršćanstvo iznjedrilo? Oprostite ako smo pomalo i subjektivni dok ovo govorimo, ali možda i ne baš previše. Što je to što i nas danas snažno privlači tome čovjeku i jednostavno nas ne pušta na miru? Kako protumačiti ovoga neobičnog čovjeka i koja je to nova riječ što je on izgovorio? Zašto baš njemu? Mislim da nakon ovog pitanja Franjo nije imao odgovor koji bi ponudio bratu Maseu i s kojim bi ovaj mogao biti zadovoljan, nego okrenuo se Franjo i nastavio svojim putem bez odgovora. Čak ni svoje braći, kao što vidimo, Franjo ne daje nikakav odgovor. Nema verbalnog odgovora, ali ima odgovor koji daje svojim životom. Ni Isus, vidimo, ne daje odgovor, nego kroz primjer dovodi slušatelja da sam dadne odgovor na nešto što je očito. Čovjek koji autentično živi evanđelje i svoje zvanje, njegov život je odgovor. Eto, zbog toga hrle k njemu, k Isusu, k Franji. Franjo u jednom trenutku shvaća da je u onom veličanstvenom broju Božjih stvorenja zatajio samo čovjek. Ne samo da je zatajio, nego zastranio i izdao, jer je zarobio i iznakazio vlastitu dušu. Zato će životopisi Franjo u tim njegovim prvim danima opisati kao malo luckastog dječaka, kao zanesenog pjesnika koji se igra s mravima, pjeva i propovjeda pticama, traži čovjeka, traži Boga. Što ti se čini, brate Maseo? Zašto su svi išli za Franjom? Zato što je u svim stvorenjima vidio odraz stvoritelja. Zato jer je sve ljude osjećao svojim bližnjima, braćom. Zato što je sve dovodio i privodio k Isusu. Eto, to je Franjina tajna. Baš jednostavno.